Dobar dan svima, dobrodošli u još jedan tutorial u kome pričamo o matematici. Ovo je naš 11. tutorial, a sada ćemo pričati o vrstama trigonometrijskih funkcija uglova od 30, 45, 90, 60 itd. Sada ćemo napraviti jednu tabelu. Ovako, ovako, ovako. Treba će nam 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. A treba će nam 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, ovdje ću ti upisati x, znači ovo je prazno polje. Ovdje ćemo upisati 0 stepeni. Ovdje ćete napisati 30, 45, 60 i 90. Ovo je tabela bez koje ne možete, znači radite. Mogu vam pokazati kako se izvode ove formule, ali o tome ćemo nešto kasnije. Ovdje pišete prosite, malo mi je drnula se ruka, sinus, kosinus, tangens i kotangens. Onda, idemo ovako. Ovdje imate nula, ovdje je jedan, ovdje je nula, a ovdje ne postoji, odnosno postoji, ali to je beskonačno ogroman broj i ne pišemo ga. Također iste situacije i ovdje, znači idemo 1, 0, ne postoji, 0. E sad, za 30 pišemo 1 polovina, onda pišemo koren iz 3 polovina, koren iz 3 polovina, koren iz 3 trećina, i samo koren iz 3. Ova tabela mi je ista kao ova, samo što je ovo ovdje, a ovo ovdje, odnosno ovo ovdje, a ovo ovdje. Znači isto kao kad smo pričali o sinusu i kosinusu. Znači pišemo, ovo pripisujemo ovdje, koren iz 3 polovina, onda 1 polovina, onda koren iz 3. Znate da je koren iz 3 i ovo je koren iz 3 trećine. Ja sam ono učio na pamet, mada ne bi trebalo, ne vezi. I za 45, za 45 je prosto, imate 2 puta koren iz 2 polovina i keca. Znači jako je prosto, nemate ovdje što da pamtite, ovdje je kec, ovdje je kec. Znači, ovo je jedna veoma bitna tabela bez koje ne možete i bez koje primjer ne možete raditi zadatke. U sljedećem primjeru radimo zadatke uz pomoć ove tablice. Želim vam prijetan dan.